Dobrodošli u Al Jazeera Business. Ja sam Jako Vavram. Kako funkcioniše željeznički saobraćaj u regiji? U kakvom je stanju infrastruktura? Jesu li se željeznička preduzeća riješila dugova koji su se nakupili u posljednjih 20 godina? Treba li na kraju krajeva željeznica ako već postoje autoputevi? Na ova pitanja tražimo odgovore u serijalu o željeznicama u regiji. U ovom i narednom Al Jazeera Businessu pogledajte u kakvom su stanju hrvatske i slovenske željeznice, koje su jedine u regiji, dio transportnog sistema Evropske unije. Od 15.3.2018. godine sam predsjednik uprave, odnosno direktor HŽ Carga. Suočili smo se sa jednim trendom pada udjela na tržištu koji je trajao od 2007. godine, ali intenzivno smo došli skoro do 50% tržišta. I ono što sam tada rekao, bit će veliki izazov da HŽ Cargo kao nacionalni prijevoznik ne padne ispod 50% tržišta i cilj nam je da to bude na nekoj razini od 70-30 omjer između nas i privatnih operatera. Mi u ovom zadnjem kvartalnom razdoblju, trendovi su pozitivni, krećemo prema gore, znači jest da je to polagani rast, ali trendove smo uspjeli okrenuti na gore. To znači da se kompletna postava u HŽ Cargo sa svojim, znači sa ljudima koji su u operativnom samom poslu promijenila, sa svojim timom od 30 ljudi, što operativnih, što bližih suradnika, mislim da smo uspjeli napraviti velike pomake u HŽ Cargo, jer HŽ Cargo nema dotacije od države, mi funkcioniramo samostalno, znači kao privatni operateri, na tržištu smo 24 sata, mi moramo tako funkcionirati da bi uspjeli isplatiti svoje obveze i prema zaposlenicima, platiti dobavljače i nastojati još i vraćati dugove koji su nastali iz prijašnjeg razdoblja. Proces još uvijek traje u smislu restrukturiranja, da budemo još bolji, da sada trenutno imamo 1500 zaposlenika u samom društvu HŽ Carga. U prošloj godini smo sa poticajnim otpremninama oko 200 ljudi zbrinuli sa našim socijalnim partnerom koji nam je pomogao da to bude bez bolnih rezova. Isto naravno uz pomoć Svjetske banke kredita koji sam prije spomenuo. Liberalizacija je bila 2013. godine ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, a investicijski ciklus je tu zakasnio. Tu smo tek krenuli 2015. 2016. vagone sa obnovom, modernizacijom voznog parka, vagona, a lokomotiva smo tek 2017. godine. Po meni je to trebalo se dogoditi ranije i naravno možda je to sad opomena za budućnost, da moramo već sad promišljati što će biti u razdoblju 2021. 2027. da se pripremimo za daljnje investicijske cikluse. To je osim modernizacije, to je sigurno i novi, moderniji vučni kapaciteti. To su prije svega lokomotive. Budući da HŽ Cargo je vlasnik oko 5300 vagona, što je impozantna brojka i prema tome upravo su vagoni ti koji su obiteljsko srebro, koje smo obnovili i mislim da sada su na redu lokomotive. Mi smo od mog mandata, da se ispravim, 40.000 kuna dobili, što je oko 5-6.000 eura, što je simbolično s obzirom na ono što bi trebalo. Mislim da bi trebalo imati druge zemlje u okruženju. Recimo, može nam dobar biti primjer Austrija, koja ima od 35 do 50 eura poticaja po kontejneru, odnosno po vagonu, rolo vagone skoro 100 eura, tako da se to skupi određeni iznos, vrlo interesantan za prijevoz željeznicom. To mislim da bi trebali ići u tom smjeru, da bi poticaji svakako trebali biti zanimljivi svima nama, jer mislim da je željeznica vrlo važna spona između, ja uvijek kažem, gospodarskih subjekata i privrede, jer smatram da je upravo željeznica krvotok svakog društva. Danas je velika kolizija i sukob između kamionskog prijevoza i željezničkog. Ljudi bi se iznenadili da u Njemačkoj je gotovo 70% ukupnog prometa su kamioni. Sve ostalo je malo više od 30%. Zato što vi direktno iz luke idete na krajnje korisnika. Međutim, to se treba kombinirati sa onom strategijom središnjih skladišta. Kad se ide na strategiju
da je proizvodnja negdje organizirana i onda da imate središnje skladište, takva skladišta normalno su daleko povoljnija ako se povezuju sa željeznicom. Dakle, imate prometa koji ne može ići kamionima zbog mase, zbog gabarita, pa i zbog posebnih uvjeta. Dakle, željeznica je jedna bitna karika gospodarskog razvitka ako postoji gospodarska strategija države. Ali ako vi vežete cijelo poslovanje države na trgovini i na turizmu, onda vam željeznica ne treba. Ako Hrvatska se nastavi ovako razvijati, onda je bilo najisplativije ukinuti potpuno željeznicu. Koji put je ta konkurencija kao i svugdje, i nelojalna i lojalna. Zasigurno kamionski biznis, kako ga mnogi nazivaju, tu jesmo u nekim segmentima konkurencije, ali mislim da je upravo i nova ideja HŽ Carga, to je taj integralni transport, multimodalni transport. Mislim da treba naći zajednički interes da se jednostavno jedni drugi nadopunjujemo. Znači, prijevoz kad dođe brodom, nakon toga ide željeznicom, iza toga ide na lokacije kamionima. Ono što je u Europi već normalno, to je da su uvedene i pojedine restrikcije, da kamioni ne mogu ući u određene gradove, ne mogu voziti kroz određene regije. To će prije ili kasnije, ako gledamo, doći i kod nas. Tako da, jako interesantno vidjeti kamion nakon kad željeznica dovede do određenog inland terminala, znači terminala u unutrašnjosti, i onda u roku periodu od 80 do 100 km tada bi trebali kamioni dalje odraditi svoj posao. Znači, spoj može biti, ali treba ga dobro postaviti. Problem željezničkog prometa je rezultat devastacija koje su nastale tijekom rata. Ne samo da je infrastruktura koja je bila već tada zastarjela uvelike uništena, nego je uništeno i gospodarstvo koje treba te pruge. Tak promet je spao na svega četvrtinu onoga što je bilo prije rata. A nakon toga se desio jedan bum izgradnje autocesta. Jednostavno, željeznice više nisu mogle konkurirati autocestama u putničkom prijevozu, pogotovo na pravcu od Splita prema Zagrebu, gdje se može stići za 4 sata sa autobusom, a vlak koji je prije bio 6-7 sati, sada ide još sporije. Dakle, to je praktički zamrlo. I mi smo došli u situaciju koja je loša, ali ako tražimo u lošoj situaciji ono što je dobro, je to da to toliko loše, treba raditi sve od nule. U posljednjih 10 do 15 godina je u željezničku infrastrukturu u Hrvatskoj uloženo cirka oko 8 milijardi i 400 milijuna kuna. To su uglavnom, čine se ovako kao velika i znatna sredstva, međutim to je bilo apsolutno nedovoljno u odnosu na potrebe za ulaganja u samu infrastrukturu. Naime, u postratnom razdoblju u nizu godina su izostala ulaganja, ona su bila značajno manja od potreba, tako da je praktički infrastruktura starila svakim danom i svakom godinom. Mi smo pristupom Hrvatske prema Europskoj uniji iskoristili tu situaciju, pa smo aplicirali u IPA i ISPA predpristupne fondove. I to smo uglavnom iskoristili za početak, ajmo reći, početak nekakve obnove. Sredstva koja smo dobijali iz proračuna su uglavnom bila nedostatna i njima smo praktički, da se tako izrazim, krpali rupe. Dakle, u posljednjih 10 godina je uloženo nekakvih 8 milijardi i 400 milijuna kuna. Od toga iz europskih fondova oko 3,5 milijarde. 3,5 milijarde iz proračuna. Nešto je bilo i vlastitih sredstava oko 300 milijuna kuna. I to je to uglavnom. Trebalo bi uložiti, opet po nekakvim mojim procjenama, vjerovali ili ne, oko nekakvih 6 milijardi eura. Dakle, cirka 45 do 50 milijuna da bi postigli europsku kvalitetu. Naime, prije rata su uvijek bila ulaganja u 90 do 100 km generalnog remonta, odnosno generalne obnove pojedinih dionica pruge.
Nakon rata je to izostalo. Mi u ovom momentu imamo čak 2000 km neremontiranih pruga. Koliko znamo da je cijena remonta, kako u Europi, tako i kod nas, otprilike milijun eura po kilometru. Samo to je 2 milijarde eura. Druga stvar o kojoj malo ljudi vodi računa, odnosno vrlo često se ne razumije željeznički sustav, jeste elektrifikacija. Nama je elektrificirano malo pruga. Dakle, ukoliko bi išli na elektrifikaciju kao najčistiji, najjeftiniji, najbolji oblik energije koju koristimo prilikom vožnje vlakova, to bi također bila znatna ulaganja, a cirka negdje kao i u obnovu pruga. Treća stvar u koju treba ulagati, a u koju nije ulagano, jesu signalno sigurnosni uređaji. Dakle, mi osim što održavamo pruge, pa i dijelom gradimo pruge, odnosno pojavljujemo se kao investitori u gradnji pruga, držimo i sustav upravljanja prometa. Sustav upravljanja prometom, naravno i broj ljudi i sigurnost i sve ostalo, ovisi o signalno sigurnosnim uređajima. Ako vam kažem da mi imamo raspon od signala koje osvjetljavamo petrolejskim lampama do ovih najsuvremenijih na pojedinim dionicama, apsolutno kompjuteriziranih sustava sa daljinskim upravljanjem. I sve imamo između toga. Ne. Imamo čak signalno sigurnosne uređaje koji su ugrađeni 1872. godine u Čakovcu. Dakle, to je uređaj koji je star 147 godina. Ne. Njih teško nađete i u muzejima u Europi, a ne da su još u funkciji. Kod da su i takvi u funkciji. Dakle, kad bi gledali sve obuhvatno da bi nam brzina bila na nekakvom europskom standardu 160 km na sat, da bi bili kompjuterizirani sustavi daljinskog upravljanja, elektrificirana mreža, to je ona cifra o kojoj sam vam govorio, a to je cirka između 45 i 50 milijardi kuna. Naravno da se to ulaganje ne može ostvariti u godinu, ni u dvije, ni u pet. To je ulaganje za koje je potrebno 15 do 20 godina kontinuiranog rada i kontinuiranog ulaganja da bi se postigli i rezultati. Nama je u stvari prioritet ovaj koridor 5B kad je u pitanju željeznica od Rijeke do Budimpešte. Tu je potrebno napraviti nizinsku prugu. Jednostavno to treba raditi sve novo. To su enormna ulaganja jer na taj način se može razviti riječki bazen. Riječka luka je atrofirala. Dijelom i zbog naše loše organizacije, loše strategije i jednostavno treba gledati budućnost jedno i drugo zajedno. Dakle, razvoj riječke luke i razvoj nizinske pruge koja bi bila jedan od najpovoljnijih u mnogome i najpovoljniji spoj sa Srednjom Europom, jer maritimne mogućnosti riječke luke su daleko bolje nego što je u Trčanskoj i Koparskoj luci. Mi kao Hrvatska imamo našu prednost, a to su naše luke, 5 luka na Jadranu, gdje vidimo naš potencijal kao željeznice, to je prije svega intermodalni transport, znači novi vid transporta koji vidite i sami da u Rijeci terminal dostiže preko 200.000 TEU jedinica. To je ono gdje se HŽ Cargo mora pripremiti, također i s nekim drugim vidovima još vagona koji su specijalizirani za intermodalni transport. Isto tako imamo i neke druge vidove transporta koji su rasuti teret u kojem je HŽ Cargo jedan od lidera. Bez željeznice zasigurno nema ni razvoja, ni poduzanja konkurentnosti pravca, niti konkurentnosti privrede, niti podizanja konkurentnosti luka, koje su glavna okosnica nekog razvoja. Također, mislim da svi gospodarski subjekti s kojima mi surađujemo znaju važnost željeznice, znaju pravovremenu isporuku i količina kojemu u datom trenutku treba. Znači, to mu ne možemo osigurati preko noći, ali željeznica je ta koja u određenom trenutku, mi kažemo, povuče veliki teret. A upravo je to važno, jer vi kad dođe jedan brod u Bakar sa 170.000 tona, kad dođe jedan brod u našu luku Rijeka za Adriatiku u jednog našeg kupca iz Vukovara, vi mu morate osigurati 120 vagona, to su veliki tereti, velike količine, gdje tu vidimo mi prednost željeznice i naravno intermodalni transport, to je prijevoz kontejnera, koji prvenstveno danas sve više zauzima udio u tržištu, to je jedan novi vid transporta i tu Hrvatska
je na poveznici između Adriatika i Baltika, možemo tako gledati, možemo gledati kao poveznicu između srednje i jugoistočne Evrope. I isto tako naslonjeni smo i na privredu Bosne i Hercegovine, gdje ima puno gospodarskih subjekata koji su isključivo naslonjeni na željeznicu. Problem upravljanja hrvatskim željeznicama je slikovito sličan kao i problem upravljanja našim brodogradilištima, velikim poduzećima. Tu su uložena enormna sredstva, deseci milijardi kuna, i jednostavno to je uloženo na loš način, održavao je sustav da bi se mogli isplaćivati plaće, i to je bila praktički rupa bez dna. Međutim, dobro je što je to došlo do kraja, sustav se istrošio. Mi moramo čim prije prijeći priči rekonstrukcije ovog našeg glavnog koridora 10 koji ide na pravcu Ljubljane kroz Slavoniju prema Beogradu, ali tu je problem i sa srpskom stranom, onaj svoj dio bi trebali doraditi. Dakle, pruga koja je nekad omogućavala da se stigne od Zagreba do Beograda 4 sata, sada je 50% duža, a ušli su u tržišnu bitku sa brzim autobusima i tu su bitku izgubili, ali mi trebamo radi međunarodnog prometa to rekonstruirati. Također je prioritet koridor 5C kroz Bosnu, dakle od Ploča prema Sarajevu, kore prema Budimpešti, i to je jedan od bitnih preduvjeta da oživi cijelo to gospodarstvo. Međutim, željeznica svugdje sama po sebi ne može biti profitabilna. Ona može biti profitabilna samo ako imamo gospodarstvo. Ako usto nemamo ni gospodarstvo, onda su sve uložene milijarde u željeznicu jednostavno bačen novac. Dakle, mi moramo oživjeti gospodarstvo, ne da u Hrvatskoj trenutačno glavnina leži na turizmu, a turizam jednostavno može biti i bez željeznice, ovakve kako ono je. Jedan od razloga zašto se to tako, ajmo reći, zapostavilo je vjerovatno to što je Hrvatska država u zadnjih 15 godina ulagala znatna sredstva u izgradnju autocesta. Mi smo u zadnjih 2 godine uz pomoć europskih fondova pokrenuli jedan veliki investicijski ciklus. Nažalost, ta sredstva koja povlačimo iz europskih fondova nisu dovoljna za održavanje i za dovođenje te naše zapostavljanje željezničke infrastrukture u projektirane parametre, pa radimo intenzivno na tome da uz pomoć resornog ministarstva osiguramo dodatna sredstva za održavanje i investicije na mreži, na dijelu mreže koje nije moguće održavati i investirati iz europskih fondova. Naime, iz europskih fondova mi uglavnom moderniziramo i rekonstruiramo glavne pravce, to je znači pravac Rijeka, Zagreb, Botovo i pravac Savski Marof, Zagreb, Tovarnik. To su dva pravca koja su nam prioritet za financiranje iz europskih fondova plus 2-3 projekta koje imamo na području Rijeke, Luka. Svi ostali projekti, svi ostali dijelovi mreže zahtijevaju financiranje iz nekih drugih sredstava. Glavni izazovi nama ko upravi su naravno uz modernizaciju tih pruga, te naše infrastrukture, je svakako i restrukturiranje same tvrtke. Naime, trenutno je u fazi izrada pisma sektorske politike koju radi naše resorno ministarstvo u suradnji sa Svjetskom bankom i u suradnji sa željezničkim tvrtkama. Nakon što se to pismo izradi, to pismo će dati glavne smjernice za restrukturiranje kompletnog sektora, pa tako i naše tvrtke. Nakon toga to pismo bi trebalo biti usvojeno na vladi i nakon toga krećemo u restrukturiranje naše tvrtke. Što se tiče problema u samoj provedbi tih velikih projekata, tu imamo, gledajte, tu znači hrvatska operativa je nakon izgradnje autocesta jednostavno nestala. Mi imamo velikih problema u Hrvatskoj sa građevinskom operativom, imamo problema sa
projektantima, imamo problema sa općenito sa inženjerima svih struka koje nama u željeznici trebaju. Osim toga imamo problema sa javnom nabavom, žalbe ulažu često puta tvrtke razno razne neopravdano, to nam odugovlači se proces, imamo problema sa dugotrajnošću ishođenja građevinskih dozvola zbog podkapacitiranosti raznih institucija koje sudjeluju u postupcima izdavanja dozvola. I tako, malo po malo, svakdje nekakav problem i to se oduži. Ali guramo, mi smo u zadnjih godinu dana i ove godine ćemo izbaciti natječaj u vrijednosti 1.300.000.000 eura. To je, ja ne znam, jer ikada više u željeznici bilo raspisanih natječaja za izvođenje radova. Hrvatska samostalna nije u mogućnosti više uložiti toliki novac, ali to se isplati ako to bude europski i svjetski interes. Jer ona kaže svjetski interes, primjerice daleko istočni interes bi trebao biti da ulažu u nizinsku prugu Rijeka-Zagreb, ali ta pruga uz oporavak koridora 10 omogućava i brzu vezu i Srbije, jest malo duže, ali ako je postignuta brzina, to može biti itekako konkurentno prema ovom spoju od Soluna. Zato što ulazimo dublje sa morskom vezom. I mislim da je to gospodarski prioritet. Mi moramo vezati uz gospodarske projekte, dakle moramo imati zajednička ulaganja. Strani ulagači moraju prepoznati interes da ulažu u željeznicu, ali istodobno u gospodarstvo, da imaju ovdje svoje gospodarske potencijale, kako bi pravac od Rijeke prema Zagrebu, pa dalje prema Srednjoj Europi, pa dijelom i prema Istočnoj Europi zaživio. Kad su u pitanju ti strateški projekti, pogotovo kad je interes Hrvatske povezivanje sa daleko istočnim destinacijama, treba naći dobru sinergiju između državnog upravljanja koje mora biti kontrolno 50+1 dionicu, a strateški partneri da imaju pola, ali da nemaju mogućnost upravljanja. Jer u drugim okolnostima i ako se napravi drukčije, imamo negativnih iskustava u Hrvatskoj sa INOM, onda se radi protiv nacionalnih interesa. Dakle, željeznica sama po sebi ona je neprofitabilna, ali ona u sklopu pametne države je itekako profitabilna. Zbog toga država mora ciljano ulagati, ali kroz razvoj željeznice, gospodarstva, luka, pa onda imati poseban vid turizma gdje će građani mnogi automobil staviti na željeznicu, prespavati i doći ujutro odmorni. I to je jedan također vid sinergije, win-win situacija. Dakle, mi moramo razvijati sve vidove prometa. Ovo što je bilo sa autocestom je dobar putokaz, ne moramo govoriti da to bilo ili. Mi moramo sad po tom sistemu razvijati prvenstveno ova tri koridora, a onda treba vidjeti i ova dva, dakle, lički i junski pravac, to također treba revitalizirati. Ja bih rekao da sve zemlje u okruženju, uključujući i najjače zemlje u Europskoj uniji, ako pogledamo od Deutsche Bahna, ako pogledamo od Republike Austrije, Republike Njemačke, sve imaju nacionalne prijevoznike. Znači, nacionalni prijevoznici po meni uvijek trebaju biti nacionalni prijevoznici uz, naravno, strateška partnerstva ukoliko je to moguće da bi se osvježio neki strateški kapital i da bi željeznica bila bolja. Znači, uvijek tu svaka republika bi trebala brinuti o nacionalnom prijevozniku i imati svoju kontrolu upravo u vlasništvu, u vlasničkoj strukturi. Konkurencija, znači privatni operateri smatram, što sam rekao već i prije, da su dobrodošli, zato jer nacionalni operater mora zaista tržišno poslovati. Ne možemo biti jedan mastodont, ne možemo biti na usluzi našim kupcima, jer onda to stvara krivu sliku o samom nacionalnom prijevozniku. Znači, privatizacija, da, možda u nekom drugom vidu prodaje udjela strateškog partnerstva, ali upravo kontrolirati kontrolni paket.
Došli smo do kraja prvog dijela Al Jazeera biznisa posvećenog regionalnim željeznicama. Naredne subote pogledajte kakva je perspektiva putničkog željezničkog saobraćaja u Hrvatskoj i Sloveniji i zbog čega slovenske željeznice najstabilnije posluju u regiji. Hvala na pažnji i doviđenja.